Dobro jutro. Ne možemo odmah ući u slavljenje. Moramo biti spremni dušom, je tako? I duhom, i dušom, i tijelom. Ovo je sad samo uvod, ovo su tehnički problemi. Nešto se desilo, malo se smanjilo. Da, aha, ok. Kao što sam rekla, ne možemo, nije čovjek na dugme, je tako? Sad odjedan put tak i sad odjedan put sad si spreman za slavljenje, za hvaljenje, za veličanje, za skakanje, za uzvisivanje njegovog imena. Treba nam ipak malo, malo da se saberemo, jel da? Da otpustimo probleme, obaveze, jer se slažemo. Trebamo se opustiti. Jednostavno, svi mi volimo kad imamo sugovornika pred sobom da nas sluša ili da mi slušamo drugoga. Tako isto i Bog. Bog želi da dođemo u to stanje, da smo i duhom, i dušom, i umom, i tijelom spremni njega doživjeti i čuti. Jer on je spreman, on je ovdje za nas. Jer vjerujemo to. E, znači, uzmemo 30 sekundi da se sjetiš tko si ti Bogu, tko je on tebi, što je on učinio ove sedmice za tebe. I onda mu možeš dati i srce zahvalnost. Moraš znati zašto zahvaljuješ. Najgore je kada nas neko tjera da činimo nešto jer on tako misli. Se slažemo. Sad ti neko kaže, ajde počni mi se zahvaljivati. Čekaj, ne mogu ja. Prvo moram razmisliti šta si mi učinio, šta si mi dao, tko si ti meni, radi čega bi ti zahvalio, složit se sa time i onda ti srcem kažem, aha, evo, dao si mi par sekundi da promislim. I zaista želim ti kazati hvala ti za to i to, hvala ti za to, ali ne onako na pamet, nego iz srca. Ljudi, naš Bog je Bog srca. I on želi da sve što činimo radimo iz sveg srca njemu. Znači, kada se ja sada dignem i nakon par sekundi razmislim, on želi da ja sa svim svojim srcem kažem, Bože, hvala ti za to, to, to i to. I ako mi ništa nije učinio, hvala ti za tvoju vjernost. Hvala ti za ono tko ti jesi. Jer se slažemo. Bog prima izražaj srca. Razumijete? Bog ne tjera tebe da, e sad se ja moram dignuti i sad ja moram nešto Bogu zahvaliti, ja nemam pojma zašto. Nema tu da moraš. Bog se ne mora voliti. Bog se voli. Sa Bogom živiš jer ga voliš. I to je najbolja žrtva. Voliš Boga i zato mu želiš sve svoje predati i dati. I zato uvijek imaš nešto da se zahvališ. Ako ne za sebe, za onoga pored tebe. Se slažemo. Jer to prakticiramo tokom sedmice. Prakticiramo zahvaljivanje, kazati hvala. Nekako ste preozbiljni mi. A? Smo ozbiljni. Ajmo se dignuti. Ajmo se dignuti. Uzmite si 10 sekundi. Razmislite tko je vaš Isus, u koga vi vjerujete. Razmislite zašto ste vi ovdje došli, radi čega sam ja ovdje došao. Po nekoj inerciji jer je nedjelja ujutro ili sam došao ovdje da bi otvorio svoje srce i da bi primio i da bi dao mom Bogu. Srce ljudi, srce, ne pamet, srce ljudi. Bog je Bog srca. Nekome dotaknuti srce, to je najveći uspjeh, jer se slažemo. U jednom odnosu, u jednom zajedništvu tebi je najbitnije dotaknuti srce osobe. Jer iz srca izlazi život, tako je, bilo kakav je, ali iz srca izlazi. Uzet ćemo vrijeme za zahvaliti. Onakvi kakvi smo u zahvaljivanju, takvi smo i u pobjedi. Jer se slažemo? Ja da. Kad krenemo zahvaljivati, ne bi se zaustavili. Znate, kad za vrijeme ručka počneš zahvaljivati za ručak, onda uhvatiš sebe kako samo nastaviš zahvaljivati i onda se zaustaviš, jer je vrijeme ručka. Ali ovaj trenutak kad ne moramo stati sa zahvaljivanjem. Ajmo dignuti svoj glas Bogu. To jest, ajmo dignuti svoje srce Bogu našemu. O Isuse, hvala ti za tvoju prisutnost, hvala ti za tvoju ljubav koju imaš za nas.
Hvala ti jer si tu prisutan. Tvoja riječ kaže, tamo gdje su dvoje ili troje sakupljeni u tvom imenu, ti si tu. Isuse, mi očekujemo tvoju prisutnost, mi očekujemo tvoje djelovanje u nama i kroz nas. Mi očekujemo tvoj život, jer iz tvog srca dolazi život. I mi kažemo, Bože, da ne ovisimo o bilo kojim riječima, nego o svakoj riječi koja dolazi od tebe. I zato mi molimo da oslobodiš svoju riječ u našim srcima. Srce ti otvaramo, gospodine Isuse. Hvala ti, Isuse. Hvala ti jer gledaš i tražiš ljude koji će biti po tvom srcu, Bože. Blagosiljamo ti, hvala ti, hvala ti. Hvala ti jer nas ljubiš, hvala ti jer nas pozivaš da dođemo, da se okupljamo oko tvog imena. I mi smo ovdje prvenstveno da bi ušli u tvoj počinak, da bi iskusili tebe, Bože. Veličamo te, hvalimo te. Hvalimo te, Isuse. Obožavamo te, stavljamo te iznad svake naše želje, te stavljamo, gospodine Isuse. Ti si na vrhu naše radosti, naše čežnje, našeg traganja za tobom, Bože. Obožavam te, obožavam te, obožavam te, dostojan si obožavanja, Isuse. Koji silaze i koji uzlaze nada mnom. Jer On je kuća Božja, Isus koji živi sada u nama. Isto tako želi da se anđeli spuštaju i izlaze nad našim životom. I kada ga štujemo ovako u jezicima, onda dajemo prostora Duhu Svetome da nas ispuni. Ajmo još malo slaviti u jezicima. Ajmo još malo dignuti svoj glas. Ništa do sada nisi znao. Ispunit ću tvoj život. Nadodat ću u tvoj život. A ti samo stoji u mojoj prisutnosti i slavi moje ime. I ljubi me svim svojim srcem, a ja ću obogatiti tvoj život. Ja ću ispuniti tvoj život. Metode i načina i formulu kako da ozdraviš. Evo formule, Bog kaže slavi me. Slavi me u duhu i dok me budeš slavio u duhu, ja ću spustiti duha svog izliti na tvoje tijelo i ti ćeš ozdraviti.
Evo naći nas, samo slavi me u duhu. Samo ti srce treba, srce koje mene ljubi, a pusti sve drugo i ja ću u tvoje život donijeti. Moje oče, ja te obožavam, iznad svake moje želje ti si jedina. Ovo je dobro, čovjek je zaista zaronio u duh, to je dobro, hvala Bogu. Neka nek se odmara u duhu. Spasitelji, sve što imam, tebi dugujem, tebi dugujem. I anđeli se klanjaju. I mi te obožavamo. Ti si moj moj Bog, svoj život tebi predajem. Ti si moj kralj, ja ljubim te, zamijeni te nitko ne može. Za tebe svi moji dani tvoji su, ja molim se da ne odustanem, ne odustanem. I anđeli se klanjaju. Svoj život tebi predajem. Ti si moj kralj, ja ljubim te, zamijeni te nitko ne može. Ti si moj svijet, ti si moj Bog. Svoj život tebi predajem. Ti si moj kralj, ja ljubim te, zamijeni te nitko ne može.
veliko, Bogu, Ti si moj svijet i sve se oko Tebe vrti u mom životu. Ti si moj svijet, nemoj zaboraviti to njemu kazati. Nemoj zaboraviti mu kazati da mu opet iznova predaješ svoj život. Ovo je prilika da mu kažeš. Ti si moj svijet, Ti si moj Bog, Ti si moj kralj, Ti si dostojan. Moj Oče, ja Te obožavam iznad svake moje želje. Ti si jedini, Kriste, Ti si spasitelj i sve što imam Tebi dugujem, Tebi dugujem. I anđeli se klanjaju. Bog, svoj život Tebi predajem. Ti si moj kralj, ja ljubim Te, zamijeni Te nitko ne može. Ti si moj svijet, Ti si moj Bog, svoj život Tebi predajem. Ti si moj kralj, ja ljubim Te. Svoj život Tebi predajem. Ti si moj kraj, ja ljubim Te, zamijeni Te nitko ne može. Bog je moj svijet. U oružju Božijem mi kročimo svud. Ovo je naše pouzdanje. Jer sve naše borbe i naši ratovi, naši strahovi, naša ograničenja, sve naše granice, On je prešao. I to je dobro, to je radosna vijest. I dobra je vijest da ne moramo ići u svoje sili, ni u svoje snazi, ni u svoje pameti, ni u svojim sposobnostima, već u njegovoj sili i njegovoj snazi. I zato smo ovdje da mu kažemo, Bože, u Tvom oružju ja hodam. I ja sam pobjedio već unaprijed i to je radosna vijest. U oružju Božje mi kročimo svud, jer njegov je rat, a ne naš. I zato Bog kaže, nemoj ići u svoj sili i svoj snazi, prepusti se meni, nauči od mene. Ja ću te naučiti ratovati, samo mi vjeruj. Jer njegova riječ je silna i snažna. I njegovo kraljestvo koje dolazi na zemlju, drobi svako ljudsko mišljenje. I zato kažem u oružju Božjem, ja kročim svugdje i uvijek. Dajmo slavu, čast i moć, snagu i vlast i na Bog.
provjera, plane naš. Gospod je zaklon, ti ne plaši se, jer njegov je rad, a ne naš. Jer njegov je rad, a ne naš. Daj mu slavu, čast i moć, snagu i vlast ima Bog. Daj mu slavu, čast i moć, snagu i vlast ima Bog. Daj mu slavu, čast i moć, snagu i vlast ima Bog. Dođi, možeš ovdje hodati. Ove pjesma pobjeda je proklamacija. Tako je, ovdje, ovdje može. Dođi, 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 dobro si došla. Svi, tako je. Tako je, narod Boži se raduje. I dok se mi radujemo, on ratuje za nas. I on pobjeđuje za nas. Boži, Božje. U oružju Božje mi kročimo svud. Jer njegov je rad, a ne naš. I ništa nas neće zaustaviti. Jer njegov je rad, a ne naš. Dajmo slavu, čast i moć, snagu i vlast ima Bog. Dajmo slavu, čast i moć, snagu i vlast. Tako je. Ovo je pobjeda za tebe. Ovo je pjesma za tebe. Kročimo svud, jer njegov je rad, a ne naš. I ništa nas neće zaustaviti, jer njegov je rad, a ne naš. Jer njegov je rad, a ne naš. Halleluja. Jesmo podignuli malo svoj duh i svoju dušu. Gdje ćemo se radovati ako nećemo ovdje? Kada ćemo se radovati ako ne sada, dok smo u njegovoj prisutnosti jedan sa drugim? Bog je sa nama. Amen. I dovoljna je njegova jedna riječ i njegov dodir i cijeli tvoj svijet se mijenja. I to je zaista tako. Puno riječi kod čovjeka, jedan dodir Boži i 180 u tvom životu se promijeni. Jer se slažemo, to je iskustvo koje mi imamo. I koje svjedočimo, dovoljan je tvoj dodir i dovoljna je tvoja riječ. Kaže na jednom mjestu da čovjek ne živi od puno riječi, nego od riječi koje izlazi iz Božjih usta. I to je ono što mi želimo, čuti njegovu riječ i po njegovoj riječi živjeti. Amen. Nije religiozno da vičete na sve, amen. Ispričat ću vam ovo, zaista je onako malo smiješno. Bio je jedan put jedan čovjek koji je jako ljubio Isusa i na svaku riječ koju čuo je govorio amen, amen, amen. I došao je jedan propovjednik i sad propovijeda i on amen. A bio je siromah taj, to je bilo vrijeme siromaštine. Amen, amen. I sad ovog je već počelo malo to uznemiravati, pa ne moraš za sve vikat amen. I onda je u jednu trenutku stao i rekao, slušaj brate, ako prestaneš stalno govoriti amen, amen, kupit ću ti cipele. On ga je onako malo pogledao i počeo govoriti, a on kaže, amen, s cipelama ili bez njih. Tako da, amen. Kad kažemo amen. Božju riječ, onda kažemo na to amen. To znači da, tako je. I ja tako isto vidim i ja se sa time slažem. Neka tako bude. Dovoljan je tvoj dodir i tvoja riječ. Ajmo. Thank you.
srca i on govori svoje riječi. Božja riječ je neopozlovljiva i ono što Bog kaže, ono će se ispuniti, ono će Bog ostvariti u svoje vrijeme. Njegova riječ će se pokazati da je vjerodostojna, da je istinita, da njegova riječ ostvaruje ono što je on šalje. Blagosiljamo ime Tvoje i kažemo, dovoljna je Tvoja riječ da promijeni cijeli moj svijet, da ozdravi me, dovoljna je Tvoja riječ da se podignem, da se ustanem i da idem naprijed, da dovršim svoju utrku do kraja. Dovoljna je Tvoja riječ. Haleluja. Labara hatama na kama na kot. Lebara hati didi. Lebara hatama na kama na kabara. Pokazuje se da si ti istiniti Bog. Da je čovjek lažac. Ali ti si istiniti Bog i u tebe nema prijevare. Ono što si rekao, ti ćeš to dovršiti. Ti ćeš to ispuniti. Bog kaže, ne boj se. Ne boj se, ja sam s tobom. Ne boj se, dovoljna ti jedna moja riječ. Ja ću te podignuti, ja ću te osnažiti, ja ću te ohrabriti, ja te ozdravljam, dovoljna je jedna riječ. Ne boj se, jer ja sam sa tobom. Tako kaže Bog tvoj koji ti si smilovao i koji te ljubi od vječnosti i koji je istinit i ništa nas ne može rastaviti od njegove ljubavi. Tako kaže njegova riječ, a mi vjerujemo u to. Dovoljan je dozir tvoj. Amen.